Kroz pustinju i prašumu. Pa evo, dobar dan prije svega. Dobrodošli na presicu Zagrebačkih socijaldemokrata. Povod za ovu presicu su sve češće i svakodnevne žalbe građana, prije svega na neodvoz smeća i na smrad koji se širi haustorima i partovima zagrebačkim. S druge strane, na nepokošenu travu, kao što možete vidjeti za mene, je primjer jednog parka u Novom Zagrebu. Takva je, nažalost, većina parkova u cijelom gradu Zagrebu. Djeca se tu ne mogu igrati, ona tu ne mogu protrčati. Kućni ljubimci ovdje zapinju, gube se. Jednostavno je nemoguće za normalan život i funkcioniranje u kvartu prošetati ovakvim parkom. Zbog tog prevelikog zelenila, ono što je činjenica, ove godine je i veća količina komaraca koji se redovno ne praše, ali ono što je posebno zabrinjavajuće sada kad počinje ambrozija je to da se ove godine redovno nije čupala ambrozija, na što smo upozoravali prije mjesec dana. Prema tome, alergičari nam se žale da imaju sve više problema zbog ambrozije koja se nije redovno čupala i zbog toga će mnogi ljudi koji imaju poteškoće sa disanjem u vrijeme sezona alergije imati sve veće simptome i sve veće probleme. Njih je oko 150.000 u gradu Zagrebu. To je skandalozno i sramotno. A kao što vidite, posljedice razorne oluje koja je poharala grad Zagreb još uvijek su vidljive. Preko 1000 stabala koje je palo u gradu Zagrebu je još i dalje na cesti. Suprotno obećanju Tomaševića da će se ona ukloniti do 1.9. Vrlo je evidentno da se to neće dogoditi, samo ovdje iza mene je kompletan armagedon tih porušenih stabala koja se, nažalost, još uvijek ne uklanjaju i to zapravo pokazuje potpunu nebrigu gradske vlasti, jer oni valjda na tragu tih svojih navodnih i lažnih zelenih politika očekuju da će se stabla sama od sebe razgraditi na tlu. No, malo će to ići sa onim stablima teže koja se nalaze na parkirališnim mjestima i, na primjer, na nogostupima. Ona se sasvim sigurno tako brzo neće sama razgraditi od sebe. I to zapravo postavlja jedno pitanje, kako bi izgledao Zagreb da se u Zagrebu dogodila, ne daj Bog, veća katastrofa. Zamislite da je ova vlast vodila Zagreb u trenutku kad se dogodio zagrebački potres. Pa mi bi danas, 3,5 godine nakon zagrebačkog potresa, imali kompletan Zagreb još uvijek u ruševinama, jer se ništa od šute građevinskog materijala i odrona sa zgrada ne bi odvezlo. I to je nešto što je skandalozno i što je sramota. Ali ono što je još veća sramota i zašto smo i sazvali ovu presicu je to što dok se trava ne kosi, dok se drveća stradala u oluji ne odvoze, Tomašević i njegov direktor Zrinjevca, Damir Grgić, pokušavaju ukrasti na ovoj nevolji. To najbolje pokazuje podatak da je Zrinjevac pokušao, budući da je sam vjerojatno direktor nesposoban izvesti radove uklanjanja drveća, dogovoriti sa tvrtkom Vodoprivreda Vinkovci uklanjanje stabala za čak 2,5 milijuna eura. Za 2,5 milijuna eura. Dakle, oni su pokušali ukrasti na ovoj nesreći. No što se dogodilo? Nakon brojnih medijskih upita, dogodila se sljedeća situacija da se uprava Zagrebačkog holdinga jednostavno smrznula od straha, da su odustali od te nabave mimo javnog natječaja i da sad pokušavaju bagatelnim nabavama podugovoriti sa privatnim tvrtkama da odvoze ovo granje, zato jer Zrinjevac to jednostavno nije u stanju. To je skandalozno i to je sramotno i ja samo što mogu pozvati USKOK da istraži cijeli slučaj. Inače, još je jedna velika afera koja se kotrlja, a u pitanju je upravo ova nepokušena trava. U svibnju 2023. dakle u svibnju ove godine, direktor podružnice Zrinjevac Damir Grgić najavio je nabavu kosilica proizvođača Amazon po cijeni od 1 milijun eura bez PDV-a. Dakle, kad se izračuna 7 kosilica na tu cijenu, dolazi se do brojke otprilike 180.000 eura će Tomašević i njegov prvi suradnik platiti za jednu kosilicu. Ja sam malo proguglao i istražio koliko koštaju te kosilice na stranici proizvođača Amazon Verke i saznao sam da one koštaju 90.000 eura. Moje pitanje, zašto Tomašević i njegov direktor Zrinjevca nabavljaju kosilice po čak duploj većoj cijeni od tržišne cijene? Zašto to rade? Zašto pokušavaju ukrasti i prevariti građane na ovoj krizi? I jedino što mogu pozvati opet USKOK da istraži cijeli slučaj, jer ovo smrdi na ozbiljne kriminalne radnje. Inače, tvrtka koja nabavlja kosilice je takozvana tvrtka Brilliant d.o.o. Ta tvrtka nije prvi put povezivana sa Zrinjevcom i direktorom Damirom Grgićem.
To je bilo već slučaj i u travnju 2023. godine, kada su za 23 milijuna kuna trebali nabavljati traktore i nabavljali traktore i kada su trebali iznajmljivati takozvane robotske kosilice. Moje pitanje, zašto je Tomašević na presici lagao da USKOK istražuje razdoblje u Zrinjevcu bivše gradske vlasti, kad je svima jasno i evidentno je da USKOK istražuje upravo razdoblje ove gradske vlasti i spornu nabavku i najam robotskih kosilica i traktora. Ono što je jasno je da je iza ovog cijelog slučaja, slučaja nabavke robotskih kosilica, slučaja kupovine novih kosilica tvrtke Amazon, slučaju nabavka traktora, se odvijaju ozbiljne kriminalne radnje i još jednom mogu pozvati USKOK da istraži cijeli slučaj, jer je neprihvatljivo i skandalozno da Tomašević i njegov suradnik kradu u vrijeme kad građani imaju nepokošenu travu i kad su stabla po svim parkovima u gradu Zagrebu i u vrijeme dok ne rade svoj posao. A još je skandaloznije što je sve građane grada Zagreba omalovažio i podcijenio izjavom da eto trava raste kao luda i da je posrijedi tropska klima. To je podcjenjivanje zdravog razuma i to samo neuki lud čovjek može popiti. Osvrnut ću se također i na najam gradskih stanova, odnosno poskupljenje najma gradskih stanova. Kao što znate, priprema se nova odluka koja bi trebala doći na gradsku skupštinu o dizanju cijena najma. Zašto to govorim? Iz jednostavnog razloga što je kao kriterij poskupljenja uzet dohodovni cenzus. To prije svega nije pravedno iz jednostavnog razloga što imate ljudi koji voze Ferrari, koji im je parkiran u njihovoj garaži, prijavljeni su na socijalnu pomoć, njima najam gradskog stana neće poskupiti, dok s druge strane profesorici hrvatskog će poskupiti. To je prije svega nepravedno. Imate čovjeka koji, na primjer, ima 4 apartmana. Prijavio je na sebe jedan apartman, jedan je prepisao na brata, drugi na sestru, treći na mamu i on će temeljem prihoda od samo to jednog apartmana ući u dohodovni razred da mu najam gradskog stana neće poskupiti, a s druge strane poskupit će blagajnici u Konzumu. To je također nepravedno. Jedini ispravan kriterij koji bi se mogao uzimati relevantnim za poskupljenje najma gradskih stanova je imovinski cenzus. Ali to znači da imovinski cenzus mora obuhvatiti kompletnu imovinu od dohotka ostvarenog u toj godini od samostalnog ili nesamostalnog rada i od imovine. Ali ne imovine samo osobe koja iznajmljuje stan, nego znači imovine kompletne obitelji i s njima povezanih osoba. No zamislite da to mora provesti ova gradska uprava. Za njih je to jednostavno prekomplicirano, jer oni u stanju nisu ni travu pokositi u gradu Zagrebu. Evo, toliko na današnjoj preskonferenciji i sad ostavljamo prostor za eventualna pitanja.